Dobar dan, drage učenice. Dobrodošli na sat hrvatskog jezika za 8. razred. Nastavljamo s temom Sačuvajmo od zaborava. Vrijeme je za drugi dio video lekcije Djetinjstvo sačuvano na drvenim letvicama. U prvom dijelu saznali smo o čijem je djetinjstvu riječ u romanu Trči, ne čekaj me, te u kakvim je okolnostima nastajao taj roman kojeg je 13-godišnja Bojana započela pisati kao sastavak za koji nije ni slutila da će jednoga dana postati roman. Prvi zapisi nastali su upravo na letvicama drvarnice. Danas ćete izdvajati pojedinosti teksta koje su na vas ostavile dojam i potaknule vas na razmišljanje. Imat ćete priliku izraziti svoje mišljenje i stavove o književnom tekstu, odrediti glavne motive i temu teksta te obilježja antiratnog romana. Vidjet ćete i jedan monolog vaše vršnjakinje prema tekstu romana Trči, ne čekaj me. Na kraju ćete pisati osvrt na televizijsku emisiju. Pišući osvrt, ponovit ćete i glagolske priloge i višestruko složene rečenice koje ćete upotrijebiti u svojem osvrtu, odnosno prikazu televizijske emisije. Ono što vam je potrebno za rad je vaš pribor za pisanje, bilježnica i vaše računalo, tablet ili mobitel s pristupom internetu. Videozapis možete zaustaviti u bilo kojem trenutku kako biste riješili zadatak, ponovno preslušali ili zapisali sadržaje. Sigurno na ovoj fotografiji prepoznajete vrata. Ovo su vrata podruma jednog nebodera, debela željezna vrata atomskog skloništa. Što mislite što se skrivaju željezna vrata atomskog skloništa? Kakve priče pričaju zidovi tog skloništa? Ovo su fotografije nastale na mjestu radnje teksta romana s kojim ćemo se danas upoznati. Mjesto gdje je glavna junakinja provela dio svojeg odrastanja. Mjesto čiji zidovi pričaju priče. Zidovi koje krase ovi crteži glavne junakinje i njezinih prijatelja. Ovi crteži i ovi zapisi na letvicama čuvaju jedno djetinjstvo. Jedno odrastanje vaše vršnjakinje koja je za vrijeme Domovinskog rata u Hrvatskoj svoje dane morala provoditi između ovih zidova i drvenih letvica. Iza onih željeznih vrata, duboko u podrumu jednog karlovačkog nebodera. Vaša vršnjakinja u međuvremenu postala odrasla osoba. Danas književnica, Bojana Manđija, čiji su zapisi na drvenim letvicama koje ste malo prije vidjeli, bili početak pisanja autobiografskog romana Trči, ne čekaj me. Taj roman nastajao je pod snažnim detonacijama granata, upravo iza onih željeznih vrata koje ste malo prije vidjeli. Zapisi na letvicama, unatoč odmaklom vremenu, stoje i danas. Roman u cijelosti možete pročitati na ovoj plavoj podiznici ili ako učitate QR kod. A danas ćemo se upoznati s ulomkom iz romana. Pripremite se za slušanje ili čitanje ulomka koji će započeti čitati sama književnica Bojana Manđija. Napokon, moji dani samo moji, moj 13. rođendan. Ovo jutro po 13. put sviće samo meni. Ma nije ovaj dan ništa drugačiji od ostalih, osim što će na torti gorjeti jedna svječica više. Jutro je predivno, svi me nose na dlanu kao princezu. Prijateljice zovu cijelo jutro, koliko imam prijatelja, pa to je predivno. Sretna sam i brzo se oblačim i odlazim u dućan odabrati slatkiše za školu. Stojim u liftu i zamišljam, vide li i znaju li svi oko mene kako mi je danas rođendan? Vide li se to na mome licu? Pokušajte sami predvidjeti nastavak priče. Što mislite, kako će Bojana provesti svoj rođendan? Vaš odgovor može biti, podijelit će bombone prijateljima u razredu, zaboravit će donijeti kupljene slatkiše u školu, bit će to najbolji rođendan ikada, ili nešto drugo. Koji je vaš odgovor? Prije podne mi sporo prolazi. Nikako da dođe trenutak polaska u školu pa da se vidim sa svima. To su rijetki trenuci kada jedva čekam polazak u školu. Baka na radiju sluša vijesti, načuvši u jednima kako danas neće biti škole. Zafrkava me, ma ne, podne. Poštovani slušatelji, dobar vam dan. Upravo smo primili dopis ministrice školstva u kojem navodi kako će danas 4. listopada sva nastava u osnovnim i srednjim školama biti obustavljena. Ne želim dalje slušati. Ma zašto? Pa nema ni pucnja ni uzbune, viknemo očajno. Čuli ste vijesti? Što mislite?
Je li Bojana unatoč vijestima na radiju otišla u školu? Otišla je jer je vijest stigla prekasno. Otišla je jer je vijest zapravo vrijedi tek od sljedećeg dana. Nije otišla. Ili nešto drugo. Provjerite svoj odgovor u nastavku priče. Dan je predivan i ljudi na gradskoj tržnici spremaju posljednje dijelove štandova jer je petkom u gradu sajam. Ponosnog koraka grabim u stavoru prema školi. Povijest. Prvi sat. Savršeni početak još jednog školskog dana uz nastavnicu Mrkić. Skidam torbu sa stolice i stavljam je na pod pokraj klupe te počinjem dijeliti bombone. Vraćam se ponosno na svoje mjesto vadeći knjigu iz povijesti. Odjednom se čuje nekakvo lupanje na cesti ispred škole. Naša učionica nalazi se u prizemlju i cesta se može vidjeti iz klupe. Samo malo podignem čelo. Ne znam smijem li podignuti čelo i okrenuti se prema cesti jer je nastavnica Mrkić ozbiljna. Siniša iz reda do prozora riskira. Pogledala, a nastavnica Mrkić ne reagira. Dva tenka, reče poluglasno i pogledom prijeđe preko cijele ulice. Da, dan je lijep i miran, ali pojavili su se tenkovi na cesti. Što će se dogoditi u nastavku? Što predviđate? Neće se dogoditi ništa posebno jer je to uobičajena situacija. Nastavnica Mrkić neće pitati Bojanu povijest jer je rođendan. Bojana s prijateljima nakon nastave odlazi proslaviti rođendan. Prekida se nastava i svi odlaze kući. Da vidimo što se dogodilo. Dvije snažne eksplozije odižu nas pola metra od stolice. Nitko dota da nije čuo nešto strašnije i prodornije. Panika, brzo se oblačimo, no strah je uzeo svoj danak. Sveopći metež i vriska. Ne uspijem uskladiti pokrete i ne znam kamo bih krenula. Nastavnica Mrkić hvata svoj plavi dnevnik i viče, idemo djeco, brzo! Da, čini se da je radnja na samom vrhuncu. No, što predviđate da će se dogoditi? Po učenike su ubrzo došli roditelji. Bila je to lažna uzbuna zbog buke u blizini. Učenici u panici bježe svojim kućama. Ili možda neki od vas misle, Bojana i njezina prijateljica padaju na tlo usred granatiranja na putu do kuće. Što mislite? S ostalih 200 djece izlazimo pred školu, na cestu, pred granate, pred metke, pred rat. Izvana se i dalje čuju snažne eksplozije, tlo podrhtava kao da je potres od najmanje 7 stupnjeva. Sa svakim novim praskom spustimo se za 2 stepenice unatrag. Strah me. Tamara i ja držimo se za ruke ne znajući što činiti. I prasak. Prilomilo se nešto stravično preko naših tijela. Nalazimo se na zemlji kao da je neki jaki vjetar zapuhao u leđa i srušio me. Ostajem ležati, bojeći se podignuti pogled. Ne znam što ću ugledati i gdje sam, gdje je Tamara? Podižem glavu i ne vidim ništa. Sve oko mene narančaste boje od ciglene prašine. Pokušam shvatiti što se dogodilo. Tamara ne reagira ni na što od šoka. Ništa se ni ne vidi osim Tamarinih bijelih tenisica pokraj moje glave. Čujem je glas, ali ne mogu razaznati što govori. Idemo, diži se, sve je u redu, govoreći joj, ostaje mi dalje ležati na podu. Podižem se, a time vučem i nju. Počinjemo trčati. Obje smo na rubu suza dok noge ne slušaju, a hrabrost i snaga odavno su nas već napustile. Bojana i Tamara našle su se u teškoj situaciji. Odbacila ih je detonacija granate. U strahu su. Što mislite, koji je nastavak ove priče? Jesu li Bojana i Tamara uspjela stići kućima tijekom pucnjave i bombardiranja? Vaš odgovor može biti jedan od ovih. Mirno su stigle kući jer je bombardiranje uskoro završilo. Sakrile su se u obližnji podrum i preživjele. Stigla je pomoć po Bojanu i Tamaru.
Bojana i Tamara, unatoč teškom bombardiranju grada, na rubu snage, stižu do ulaza zgrade gdje ih čekaju njihove majke. O nastavku događaja poslušajte u monologu Gabriele Tomić, učenice 8. razreda. Nebo je odjednom prekriveno crvenim lampicama. Pretrčavamo cestu ne pogledavši ni lijevo ni desno. Nešto dolijeće, prelijeće i pogodi krov susjedne zgrade. Iz helikoptera se spušta neka velika zelena kutija obješena za bijeli padobran, koji se elegantno polako spušta nekoliko metara od nas. Izgleda mi kao atomska bomba, koja će eksplodirati točno pored nas u trenutku kada dotakne tlo. Zanijemjela sam, ne znajući da sam stala i prestala trčati. Tamara me grabi za ruku i vuče svom snagom. Konačno se vidi ulaz naše zgrade, a tamo i moja i Tamarina mama. Mama se drži jednom rukom za zid i gleda hoće li uspjeti. Snaga me napušta kao i pred svakim ciljem, dok je njezino lice potpuno izobličeno i kao da mi tiho ponavlja: hajde, još malo, istrži. Prati svaki moj korak, a ja je pokušavam gledati u oči koje su mi toliko blizu. Osjećam svaki njen otkucaj srca. I zadnje što tada čujem je ponovni prasak i mamni risak trči! Prima me oko struka, dok mi drugom rukom pridržava čelo. Dolazim polako sebi tek sada, kada sam postala svjesna da je sve iza mene. Da su svi meni dragi ljudi tu. Danas je u meni trebala biti sreća, koju nitko nije mogao niti trebao oduzeti. Ali uspjeli su. Čini mi se kako sam se rastala od vlastitog tijela i sad živim u nekom drugom. Kada bih barem nešto uspjela promijeniti. Gledam što sam imala, što sad imam, a što zapravo stoji preda mnom. Moje srce i misli prepuni su tajni i zahrčalih sidara koji čekaju da ih netko izvadi iz vode, ali tu prestaje sve. Ne čujem nikoga tko mi se približava, ništa. Samo mrak i zvuk ventilatora za pročišćavanje zraka koji smrdi po smrti i mržnji. Mora li život biti tako okrutan i crn? Bojim se i dalje pronaći odgovore koji bi mogli zvučati još gore od samog pitanja. Koliko puteva do jednog skloništa, koliko lutajuća samoća! Bio mi je potreban zagrljaj. Pustite me da zaboravim ovaj odvratni petak, pustite me da zaboravim ovu odvratnu prodornu mjeru očaja i dajte mi ruku ohrabrenja. Udaraju me sićušni drhtaj. Svaka moja strepnja dodiruje struju proteklog dana. I opet sivilo. Tonem, a samo sam htjela ugrabiti malo sreće. Sigurna sam da u tekstu postoje pojedinosti koje biste izdvojili i koje su vas potaknule na razmišljanje. Zato imam zadatak za vas. Izdvojite pojedinosti koje su na vas ostavile dojam i potaknule vas na razmišljanje dok ste čitali tekst i slušali monolog. Izrazite svoje mišljenje i stavove o ulomku iz romana. Svoj odgovor, pojedinosti, mišljenje i stav napišite na mrežnoj interaktivnoj ploči koju možete pronaći na ovoj plavoj poveznici ili ako učitate ovaj QR kod.
Drago mi je što ću moći pročitati vaše dojmove i razmišljenja. Sigurna sam da ste uspješno riješili svoj prvi zadatak, a stižemo i do drugog zadatka. Zadatak glasi: odredite A. glavne motive, B. temu teksta. Usporedite svoje odgovore sa ovima ovdje. Jeste li slično ili isto i vi izdvojili motive i odredili temu? Glavni motivi. 13. rođendan. Divan početak dana. Vijesti na radiju o obustavi nastave. Rođendanski slatkiši i bomboni na povijesti. Dva tenka, eksplozije, podrhtavanje tla, granate, rat, strah, šok, prašina, zemlja, suze, rub, hrabrost, snaga, Tamara, trčanje, helikopter, bomba, mama, brisak, prasak, srce, sklonište, samoća, smrt, sivilo, zagrljaj, sreća. Iz ovih motiva proizlazi tema. Bojana na svoj 13. rođendan 1991. u panici i strahu, dok na grad padaju bombe, sa svojom prijateljicom Tamarom trči do svoje zgrade. Sigurna sam da ste u današnjem ulomku uočili mnoga antiratna obilježja. Antiratni ili proturatni roman prikazuje život pojedinaca i naroda u ratu te zastupa stajalište protiv rata. A vaš zadatak glasi: izdvojite iz teksta obilježja antiratnog romana. Sigurna sam da ste u tekstu pronašli motive koji upućuju na obilježja antiratnog romana. To su motivi: dva tenka, eksplozije, podrhtavanje tla, granate, rat, strah, suze, bomba, vrisak, smrt, sivilo, prasak, sklonište i drugi. Tekst govori o djevojčici koja se našla u ratnom okruženju, koja utječe na njezine misli i stavove. Tekstom se izriče stajalište protiv rata. Zato ovaj roman zovemo antiratnim ili proturatnim romanom. I stigli smo do četvrtog zadatka. Napiši osvrt na televizijsku emisiju o knjizi Trči, ne čekaj me. Upotrijebi glagolske priloge i višestruko složene rečenice u pisanome tekstu. Poveznica za TV emisiju Školski sat je označena plavom bojom. No, predlažem da prije samog pisanja teksta posjetimo se što je prikaz ili osvrt, što je višestruko složena rečenica i koji su to glagolski prilozi. Prikaz ili osvrt je vrsta teksta u kojem se opisuje i predstavlja neko djelo. Naprimjer, predstavlja se knjigu, kazališnu predstavu, film, televizijsku emisiju itd. Vaš zadatak će biti opisati i predstaviti televizijsku emisiju. Višestruko složena rečenica, kao što znate, sastoji se od najmanje tri surečenica, što znači da ima najmanje tri predikata. Naprimjer, dok sam gledao TV emisiju, prisjetio sam se monologa koji sam čuo tijekom današnjeg sata. Glagolski prilozi su glagolski prilog sadašnji i glagolski prilog prošli. Njih prepoznajemo po nastavcima, ali i po tome kako se tvore. Pa tako primjer za glagolski prilog sadašnji je, na primjer, raspravljajući, a glagolski prilog prošli, uzevši. Nakon kratkog ponavljanja usmjerit ću vas na smjernice za pisanje osvrta ili prikaza. Kao što znate, vaš tekst treba imati trodijelnu strukturu, dakle uvod, središnji dio i završetak. Ovdje su ključne riječi koje vam mogu pomoći u pisanju. Naprimjer, u uvodu možete pisati o naslovu televizijske emisije, vrsti TV emisije, o sudionicima i temi. U središnjem dijelu možete prepričati tijek ili sadržaj televizijske emisije i istaknuti određene pojedinosti. A u završetku možete objasniti što je antiratni roman ili što Božidar Prosenjak, naš poznati književnik, piše o samoj autorici u predgovoru romana Trči, ne čekaj me. Ne zaboravite, u svojem prikazu trebate upotrebljavati glagolske priloge i višestruko složene rečenice. Ovdje su neki prijedlozi za glagolske priloge kako možete započeti pisati tekst.
gledajući TV emisiju, slušajući književnicu, čuvši komentare učenika, razmišljajući o knjizi, uzevši u obzir. Ovdje je jedan primjer više strukosložene rečenice. Dok sam slušala tekst koji čita sama autorica, zamišljala sam dinamične slike koje su opisane u tekstu. Želim vam puno uspjeha u pisanju vašeg prikaza. Ispred vas je primjer osvrta na televizijsku emisiju Školski sat. U ovom osvrtu glagolski prilozi i višestruko složene rečenice označene su bojama. Glagolski prilog je sadašnji, označen je ružičastom bojom, glagolski prilog prošli zelenom, a višestruko složena rečenica plavom bojom. TV emisija Školski sat namijenjena je učenicima osnovne škole. Ova TV emisija govori o knjizi Trči nečega, ime koje je napisala suvremena spisateljica Bojana Manđija. Sudionici TV emisije su voditeljica Lucija, učenici Lea, Anja i Lukas te sama autorica. Voditeljica uvoda određuje vrijeme i mjesto radnje romana te najavljuje autoricu i roman. Vođeni pitanjima voditeljice Lucije, učenici dok ih autorica sluša, analiziraju roman iznoseći vlastite dojmove i razmišljenja i stavove o pročitanom romanu. Sama književnica Bojana Manđija ističe da nije ni pomišljala da će ikada napisati roman, no u jednom je trenutku poželjela izbaciti svoje emocije. Počela je pisati sastavak, a zapisi su završili u obliku romana. Dok voditeljica zadaje zadatke učenicima koji sve odgovore zapisuju na ploči, istovremeno razgovara s književnicom ili s nekim od učenika kojima postavlja pitanje o tome kako su oni doživjeli roman. Bojana ističe kako sva djeca koja se nađu u ratu imaju identična jedinstva. Učenici govore o bojama i zvukovima koji se javljaju u knjizi, analiziraju likove, prepričavaju glavne događaje romana te čitaju najdrže citate. U sklopu TV emisije prikazan je i kratak film o književnici. U filmu autorica govori o svojem djetinjstvu, uvodi nas u prostorije podruma, pokazuje svoje crteže na zidovima skloništa te zapise na drvenim letvicama. Ali upoznaje nas i sa svojom bakom, jednim od glavnih likova romana. U filmu je objavljen zvuk prestanka opće opasnosti koji je Bojana snimila tih dana obojenih strahom. Bojana u TV emisiji radio naziva svojim malim prijateljem, ali ni sama ne zna objasniti zašto je imala potrebu sve bilježiti tijekom tmurnih dana provedenih u vlažnom atomskom skloništu svoje zgrade. Uzevši u obzir podatke predstavljene u TV emisiji, može se zaključiti da se radi o iznimnom antiratnom romanu koji nije napisala odrasla književnica, već 13-godišnja djevojčica. Počela je pisati u skloništu, u Karlovcu, početkom Domovinskog rata, misleći da piše školski sastavak. Sastavak na 240 stranica je napisan, a djevojčica veća od rata, kako o njoj piše Božidar Prosenjak u predgovoru njezine knjige, u međuvremenu je odrasla. I došli smo do samog kraja današnjeg sata hrvatskog jezika, kada je vrijeme za vaše samovrednovanje. Ispred vas su tvrdnje koje će vam pomoći odrediti jeste li uspješno završili sve aktivnosti na današnjem satu. Nadam se da će vas današnji ulomci romana potaknuti na čitanje. Kao što sam rekla, veselim se čitanju vaših dojmova o tekstu, a vama želim puno uspjeha u radu. Sretno!